Šimun Cimerman iz Zagreba pobjednik je manifestacije privanje za Bogojavljinski krst koje je održano ispod svodova mosta Mehmet Paše Sokolovića u Drini u Višegradu. Ja sam bio u turističkom prolazu, ali ja mislim da ljudima tu jako puno znači, tako da svugdje gdje dolazimo uvijek se cijenimo i poštujemo svugdje gdje dođemo, znači običaje naroda. Ono ko živi ovdje i evo, imam jako lijepo iskustvo. Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom osvještao je vodu Drine i dao blagoslov za svih 26 plivača, među kojima je bila i Olivera Dobrinković iz Valjeva. Plivanje za časni krst gospodnji, što je zaista jedna stara tradicija nastala negdje na istoku, a evo došla danas evo i do naših krajeva, obnovljena sigurno. I radujemo se da se danas bio veliki broj plivača, da sve bilo uspješno, srećno i da imamo pobjednika eto koji je došao čak iz Zagreba. Prije plivanja za časni krst u hramu Svetog cara Lazara u kompleksu Andrićgrada održana je sveta arhijerejska liturgija i litije gradskim ulicama. Za bezbjednost takmičara pobrinuli su se pripadnici Gorske službe spašavanja Wolf iz Foče i Spasilačkog centra Srbije.